Donekle ste spomenuli, evo i sa aspekta učitelja, ali i sa aspekta roditelja i djece, sa aspekta možda slobodnih aktivnosti, koliko je to izvedivo i realno? Hvala vam na pitanju. Jako teško izvedivo, jako teško realno. Dakle, znate sami da su predvidjeli, ja sad neću ulaziti u suštinu jer na koncu niti ima vremena, je li sve ona JAN A2, B1, B2 i šta se događa, ali je predviđeno sve da klinci budu u školama do 17 sati. I sad vi uzmite nekoga, naši klinci koji, ne znam, kćer svira klavir i pleše svaki dan balet ili igra odbojku, ne. Kako, na koji način, pomoću kojeg čarobnog štapića. I opet se vidi, znate li zašto se sve to događa? Zato jer ministar nije sjeo s učiteljima. Dakle, onda je sjeo s učiteljima i s roditeljima, njemu bi netko tamo objasnio i rekao, a pazite, danas je 4. travanj, mi ne znamo imena, prezimena ljudi koji su radili reformu. Kao zmija noge Fuchs to skriva. Dakle, mi uopće ne znamo ko je radio reformu. Ja znam da najveći ljudi struke nisu. Jer osobno sam zvao i šefove sindikata i gospodina Jokića i sve i znam da oni su rekli mi to ne znamo. Pazite, dakle ljudi koji su vam nosili neke reforme, koji su tu radili, znanstvenici naši sa instituta, nitko ne zna ko je taj, ko je Fuchsu napisao ovu reformu. I mislim, ako je ministar Fuchs copy-pastao skandinavsku reformu, onda je bar trebao reći, nekom je izgooglao na netu, pa evo tajnica je to izgooglala, kopirala je, pastala, pronašli smo način da dignemo tu lovu pa bismo išli s time. Dakle, velik otpor će biti na terenu, velik otpor će biti u školama, on je već vjerojatno sad svjestan da će imati prosvjede, dakle učitelji su se digli na noge u potpunosti i rekli su da neće dopustiti nikakve nove eksperimente i nove pokuse nad njima i nad njihovim učenicima. Pa ja stvarno se nadam evo da ministar Fuchs će po vlastitoj savjesti, jednostavno mi koji smo političari i koji se bavimo politikom, a ja stvarno bez imalo patetike mislim da je to jedna od najzahtjevnijih disciplina s kojima se čovjek bavi, pogotovo ako radi kako treba, da bi trebao po vlastitoj savjesti shvatiti da je posve promašio, da se ne snalazi tu i on bi trebao po vlastitoj savjesti dati ostavku. Ako je ne da, onda ćemo razgovarati s kolegama, dakle, iz drugih klubova u Hrvatskom parlamentu i ići ćemo korak dalje. Naše školstvo definitivno treba reformu, imate li vi onda nekakav prijedlog, što se treba napraviti ako se način nije dobar? Naravno, dakle, mi ne možemo stati na isto mjesto ko god je radio u školi, ali ja bit ću još jednom jasan. Ako vi imate 10 osnovnih škola, 10, u 3 naša najveća grada, koje imaju uvjete za reformu, logika ti nalaže da onda prvo postigneš uvjete da bi i druge škole mogle sudjelovati u toj reformi. Dakle, Rijeka kao 3. grad u Republici Hrvatskoj ima osnovne škole koje nemaju svoju dvoranu. Rijeka. Split ima nastavu 3 smjene, vi to znate. Dakle, Split ima nekoliko škola koje imaju nastavu 3 smjene. Pa dajte prvo da idu naši klinici svi u jednosmjensku nastavu, da se osiguraju uvjeti za rad učiteljima i klinicima, da imaju sportske dvorane, da se mogu baviti rekreacijom, sportom, a mi ovdje, ja sam ovdje vrlo jasno i prošli put pohvalio, dakle, i ulogu kineziologa i jačanje nekih unutar cijelog sustava reforme, ali nedopustivo da vi nekom nešto namećete, pazite, dakle, ravnatelji me zovu iz Splita, ajmo skroz otvoreno, takav sam ekstrovert do kraja. I ravnatelji kažu Marine, Ministarstvo obrazovanja ima stručni skup u Splitu, svi smo ovdje, Fuchs nam je trebao predstaviti reformu, čovjeka nema. Dakle, zamislite vi kakav je to ministar koji treba doći ispred ravnatelja, najavljena reforma u medijima, on bi sad trebao doći sve to objasniti ravnateljima, je li tako, onima koji nose škole i on se ne pojavi, pošalje svog pomoćnika. Ne znam iz kojeg razloga, treba će pitati ministra Fuchsa. Pazite, pa evo vi ste mediji koji služite da se javnost informira. Pa on ispred vas nije izašao i na pravi način odgovarao na vaše pitanje i objasnio što uopće on želi s reformom. I zato je previše pitanja, odgovora nemamo i završit ću da budem jasan potpuno. Dakle, on ide u reformu obrazovanja bez učitelja. To se ne radi. To je elementarna logika, ti govori da bi prvo trebao razgovarati s učiteljima, a on je razgovarao s učiteljima, sa roditeljima, roditeljskim vijećima i nije razgovarao s radničkim vijećima. Nitko ne pita naše radnike po školama žele li oni sudjelovati u bilo kakvoj reformi ili ne. Evo, i još jedno pozivam ministra Fuchsa, dakle, neka sjedne za stol, razgovara sa sindikatima i sa učiteljima i neka da ostavku, jer ovo što radi, to onaj ko poznaje sustav i učitelje, to sigurno ne bi radio.